Odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u krnjem sastavu i bez jednog srpskog sudije ne imaju legitimitet i ne primjenjuju se na teritoriji Republike Srpske, i tako će biti i sa najnovijom u vezi sa izbornim zakonom Republike Srpske, izjavio je zamjenik predsjedavajuće Savjeta ministara Staša Košarac. Košarac je poručio da će tako biti i sa odlukom ovog političkog a ne pravnog tijela, da van snage stavi izborni zakon Republike Srpske. Ova odluka je je neustavna i isključivo je u funkciji otimanja nadležnosti republike srpske urušavanja njenog izbornog suvereniteta i prekrajanja izborne volje naših građana to nećemo dopustiti ocijenio je košarac on je istakao da republika srpska ima jake institucije koje će nastaviti da na zakoniti i legalan način štite ustavni kapacitet i nadležnosti srpske od antiustavnih i antidejtonskih nasrtaja krnjeg ustavnog suda bosne i hercegovine Košarac je ukazao da je izborni zakon Srpske ustavan usvojen na temelju Ustava Bosne i Hercegovine i izbornog zakona BIH, kao i da će biti primjenjivan u narednim izbornim ciklusima. Prema njegovim riječima, odluke Ustavnog suda BIH bit će ništavne za Srpsku sve dok se ne usvoji zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine dok stranci ne odu iz ove institucije i ona ne izađe iz ralja malignog dvojca Kristijana Šmita i Majkla Marfija, promotera antiustavnog, antidejtonskog i antisrpskog koncepta Bosne i Hercegovine. Umjesto da štiti ustav, rekao je Košarac, Ustavni sud BiH odlučuje bez srpskih sudija u svom sastavu djeluje vanustavno i krši dejtonski sporazum po nalogu Šmita i Marfija. To je nedopustiva i neprihvatljiva praksa, konstatovao je on. Krnji Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavio je juče van snage izborni zakon Republike Srpske uz ženje da nije u skladu sa Ustavom BIH i izbornim zakonom Bosne i Hercegovine zbog toga što se ovim zakonom navodno preuzimaju nadležnosti institucija Bosne i Hercegovine.